close till I get up. Time is barely on our side. Ivan je odrastao i postao svećenik, a u njegovom sjećanju ostao je duboko urezan san iz djetinjstva, koji je polako počeo postajati stvarnost u njegovom svećeničkom životu. Na ulicama Torina susretao je mnoštvo napuštene i siromašne djece, posebno dječaka, koji su bili prisiljeni raditi teške, slabo plaćene poslove ili prosjačiti. Mnogi su od njih bili ugroženi, no Don Bosco je prepoznao da su u najvećoj opasnosti njihove duše. U njegovom srcu rasla je odlučnost da djeluje i pomogne tim mladima. Imao je hrabru i vizionarsku ideju – osnovati oratorij, prostor gdje bi dječaci mogli naći hranu, obrazovanje, igru, radost i osjećaj sigurnosti i ljubavi. Činio je nevjerojatne napore da nahrani i njihova tijela i njihove duše. Provodio je vrijeme s dječacima u igri, učenju i radu, kroz koji su stjecali ne samo vještine, već i odgovornost. Don Bosco im je bio više od učitelja. Bio je njihov prijatelj, brat i otac. S velikom blagošću i ljubavlju pristupao je svakome, svjestan da kazna nije pravi put. Vjerovao je da se povjerenjem i ljubavlju može oblikovati savjest i potaknuti mlade da se udalje od grijeha. Tako je postavio temelje preventivnog odgojnog sustava, koji se temeljio na prevenciji, a ne kazni. Svaki novi dječak u oratoriju Don Boscu je donosio ogromnu radost. Iako je to značilo još jedna gladna usta u teškim vremenima, za njega je to bila prilika da još jednu dušu približi Bogu. Neumorno je radio za spas tih mladih duša, usmjeravajući ih na redovitu ispovjed, euharistiju i pobožnost prema Mariji.